Općinsko vijeće općine Fažana na sinoćnjoj je sjednici većinom glasova usvojilo prvi rebalans ovogodišnjeg proračuna. Do rebalansa je došlo zbog generalnog povećanja cijena na tržištu, te su izmjene i dopune u korekciji proračunskih stavki bile nužne zbog potrebe realizacije kapitalnih investicija te izmjenama s rashodovne strane, ističe pomoćnica pročelnika za proračun i financije u općini Fažana, Danijela Anjoš. Sam proračun ostaje u visini od 8 milijuna i 149 tisuća i 39 eura. A što se tiče rashoda, znači također ostajemo na istoj visini od 8 milijuna i 149 tisuća eura, s time da smo povećali rashode poslovanja za 294 tisuće eura, a s druge strane smo rashode za nabavu nefinancijske imovine smanjili za isti taj iznos, jer ćemo dio investicija koje smo planirali u ovoj godini prebaciti na sljedeću godinu, a jedan dio od toga će se prebaciti na trgovačko društvo Komunalac, na komunalno društvo koje će obaviti jedan dio posla. U program gradnje objekata i uređaja komunalne infrastrukture koji je povećan za 4,5 tisuće eura ulazi i gradnja i opremanje sportskog igrališta u Fažani, za kojeg je općini od Ministarstva turizma i sporta odobreno 36 tisuća eura, dok je vrijednost ukupne investicije 140 tisuća eura. Značajnije su povećana sredstva u programu održavanja komunalne infrastrukture i to za 376 tisuća eura, pa će on ukupno iznositi 1 321 tisuću eura. Ono što bi istaknula je znači, da povećavamo održavanje nerazvrstanih cesta na 350 tisuća eura, znači to je najveća stavka koju povećavamo za 243 tisuća eura, a to su znači, održavanje prometnica i to cesta Mala Vala Jug i Mala Vala Čizma i imat ćemo održavanje prometnice u Titovoj rivi, odnosno ulica Boraca. Kod socijalnog programa za 20% povećana su sredstva za program potpora u nabavci udžbenika i radnih bilježnica za učenike s područja općine, za što će se izdvojiti ukupno 36 tisuća eura. Također povećana su izdvajanja za socijalno potrebite mještane. Stalna mjesečna naknada je jedna pomoć koja se daje našim građanima u iznosu od 60 eura mjesečno. Trenutno imamo jedno 20 korisnika i sada namjeravamo povećati na 100 eura mjesečno iz razloga što su se troškovi života povećali i ovo je sada naknada koja je nedostatna za naše korisnike. Odluka o povećanju trebala bi biti usvojena na idućoj sjednici općinskog vijeća.